nije loše što je SDA izgubio izbore. Onaj ko 30 godina vlada bez rezultata ne može biti taj koji će sad ostvarivati nekakve rezultate. Problem je i dalje što Dodik i ekipa iz ADZ-a vladaju po Bosni i Hercegovini, što se međusobno dogovaraju i što zapravo tu Bosnu i dalje rastaču i ne vole. Ja još jednom apeliram na Hrvate kojih je sve manje. Naime, onaj tko živi u Bosni i Hercegovini i ko tamo ima državljanstvo mora voljeti Bosnu i Hercegovinu i mora u Sarajevu vidjeti glavni grad. Ako imaš ideju da Bosnu treba rasjepkati, da treba napraviti ne znam, nekakvu, kao što su pokušavali neku Herceg Bosnu, to neće proći jer Evropa i svijet to ne prihvaćaju. Ideje pak Dodikove kako će se on odvojiti od Bosne i Hercegovine što je javno govorio, već su davno pokopane i nema šansi da se tako što dogodi. Ali on priča svoju priču, a Hrvati zajedno s njim djeluju jeli on prima naše političare iz Hrvatske u laktaše gdje ima imanje, čovjek je bogat, naime obogatio se milijun i po eura je stekao i jeli, podržava se jedna politika koja je loša, pogubna po Hrvate. Dame i gospodo, vrlo je bitno da Hrvati kao konstitutivni narod u Bosni i Hercegovini tamo opstanu. Vrlo je bitno da Hrvata bude naročito u Vojvodini ili u Beogradu, gdje je 250 ili 350 čak tisuća raznih ljudi koji su savezni kadrovi bili u policiji, u vojsci, u politici i tako dalje, koji su jeli u tom Beogradu sad treća, četvrta generacija, oni su Hrvati. I vrlo je bitno da tamo, kad već jesu, tamo opstanu i ostanu. Ja nisam i apsolutno ću biti protiv onih koji bi u Srbiji se nešto glumatali ovakve ili onakve. Naravno da živim u Srbiji, govorio bi srpski, bez obzira što sam Hrvat, deklarirao bi se kao nacionalna manjina Hrvat, ali bi poštovao državu u kojoj živim. To isto tako očekujem od bilo koga drugog. Mene smeta, i to sam vam nekoliko puta rekao, da mi ljudi koji imaju svoju državu, dakle Bosnu i Hercegovinu, dođu ovdje, imaju pravo doći. Uopće, ja nisam nikakav urbani rasist, pa da bi bio nešto protiv e, takvih ljudi. A ako si pametan, ako si sposoban, snaćeš se da pače. Ali sam protiv toga da ima nekakvih ljudi koji meni tu dođu pa mi govore da ja nisam dovoljno dobar Hrvat, već da je on taj koji je dovoljno dobar Hrvat i da on zna i tako dalje i tako dalje. Isto tako ću pozvati neke svoje obožavatelje iz Srbije da ne pišu Čirilicom komentare pod mojim e, videima zato što većina ljudi ne zna čitati ćirilicu. Ja igrom slučaja u školi sam ju naučio i nekad sam savršeno baratao pismom i pisanim i štampanim slovima. Nažalost, jeli kroz godine sam to zaboravio. Ali vas molim zato što jako malo ljudi u Hrvatskoj zna Čirilicu. Nemojte provocirati jer ja to svaćam kao provokaciju i bezvezariju. Napišite latinicom što mislite, a ja ću, i to sam x puta rekao, dakle kanal je moj, ja ću ocijeniti i ako procijenim da je netko bezobrazan, da netko nešto provocira, njegov će komentar biti uklonjen, a ako baš bude jako prešao granicu, onda će Boga mi letjeti i samo kanala. Prema tome, dame i gospodo, budimo ljudi i živimo tamo gdje smo mi. I što god mi govorili ili ne govorili, opet ta Bosna ima jednu specifičnost, ima jednu posebnost ima iznimnu umjetnost. Dame i gospodo, nemojte zaboraviti, bosanci su dobili Oscara, bosanci su dobili Nobelovu nagradu, bosanci su ti. Prema tome, nemojmo se igrati sa stvarima koje nisu dobre po nas. Neka naši Hrvati, kažem, žive svugdje i neka ih ima. I neka ih ima tamo u Austriji i neka ih ima, ne znam gdje sam vidio, u Mađarskoj manjine naše i tako dalje. Neka žive tamo i neka uživaju. I neka budu nekakva brana, jer tko kaže da sutra neću iz te Hrvatske ovakve, gdje 15 godina ne radim, poželjeti pokupiti prnje i otići recimo u Mađarsku kod naših Hrvata. I vjerujem da će mi u Mađarskoj biti i bolje, ili u Slovačkoj gdje u košicama ima, kaže Hrvata, teško ćete čuti slovački češće ćete čuti hrvatski, pa ko kaže da neću otići u Košice, a kažu prekrasan grad i kažu Slovačka je najsličnija hrvatskoj izgledom, grbom, pa čak i jezikom kad bi zanemarili ove jezike za koje ja smatram da su različite inačice istog jezika, dakle srpski, bosanski, crnogorski, dakle slovački nam je najsličniji i njega najprije možemo naučiti.